Sa Zlatkom Zaružinskim, policijskim službenikom za preventivu u cestovnom prometu, nalazimo se na jednom slavonsko-brodskom raskrižju koje je posljednjih dana izazvalo prilično burnu raspravu na društvenim mrežama, a rasprava se tiče toga treba li ovaj znak uopće stajati ovdje, te tko na ovom raskrižju ima prednost prolaska. Gospodin Zaružinski objasnit će nam o čemu se ovdje zapravo radi i zašto su građani zbunjeni. Pozdrav svim gledateljima, slušateljima. Da, jedno od neobičnijih raskrižja, znači u prometu, je upravo ovo raskrižje Vlatka Mačeka i Ivana Filipovića. Radi se o jednom raskrižju u kojem se nalaze doslovno dva raskrižja, jednog kraj drugoga u neposrednoj blizini. Ovaj prometni znak iza vas koji ste sada neposredno snimili, on govori o tome da svi vozači koji dolaze ulicom Ivana Filipovića i uključuju se na ulicu Vlatka Mačeka se moraju zaustaviti. Ukoliko to promet zahtjeva, znači oni se uključuju sa ove ulice na glavnu cestu, u ovom slučaju je to ulica Vlatka Mačeka, i oni svojim zaustavljanjem se moraju, znači, uvjeriti da mogu sigurno proći kroz to raskrižje. Sljedeće raskrižje koje je iza nas ima znak za prilaz od rijeke Save na ulicu Vlatka Mačeka, znači on je neposredno uz stadion NK Marsonije i on je označen sa prometnim znakom stop, koji se u odnosu na ovaj znak ovdje koji je ulica sa prednošću prolaska, znak stop nas obavezuje da obavezno moramo stati. Dok znak ulica sa prednošću prolaska, znači na ilazak na takav znak, ukoliko promet dozvoljava, možemo proći bez takvog prometnog znaka i bez zaustavljanja. Ono što je ovdje važno za istaknuti je da osim toga prometnog znaka imamo i crte na kolniku koje se govore crte zaustavljanja, znači to je ono mjesto gdje se vozač mora zaustaviti, uvjeriti se da se na glavnu cestu može uključiti sigurno i nastaviti svoje kretanje, dok je na onoj ulici prilaznoj, znači od rijeke Save, puna crta i ona je vezana uz znak stop i ona govori da se tu mora obavezno zaustaviti, uvjeriti se da se može sigurno uključiti na glavnu cestu i nastaviti kretanje. Mnogi su se pitali zašto je ovdje iza mene trokut, odnosno zašto je on potreban na ovom raskrižu, i to isto je evo, zgodno je objasniti. Je, zgodno je za objasniti, znači zakonska regulativa poznaje na dva načina reguliranja. Da li su to prometni znakovi ili neka unaprijed predviđena pravila ponašanja. Unaprijed predviđena pravila ponašanja je najpoznatije pravilo desne strane na raskrižima, a samo reda radi spomenuti može biti i pravilo ograničenja brzine kretanja u naselju, gdje ako prometnim znakom to nije drugačije označeno, je to uvijek 50 km na sat. Ovdje pravilo desne strane može biti primjenito, međutim vlasnik ceste grad Slavonski Brod, razmišljajući o vozačima koji dolaze iz ulice Ivana Filipovića i skreću lijevo, znači doslovno se vraćaju nazad, znači, grad. Iz ovog smjera skreću, dakle, u ovu jednosmjernu lijevo, ulicu. U jednosmjernu ulicu Vlatka Mačeka koja je jednosmjerna od ovog raskrižja prema dalje, znači su ih štitili na takav način da vozači na ulici Vlatka Mačeka imaju ekskluzivnu prednost prolaska i onda ovaj prometni znak za vozače iz Ivana Filipovića njih obavezuje na to. E sad, što se događa kad vozači idu ravno? Znači generalno je ona ulica jednosmjerna u smjeru zapada, ova je jednosmjerna u smjeru istoka, ali uključivanjem već ovdje na ulicu Vlatka Mačeka vi ste na glavnoj cesti, znači u odnosu na ono raskrižje koje je dole niže, vi ste u prednosti prolaska. Znači tu nema nikakve dvojbe? Nema nikakve dvojbe, znači pogotovo što je s one strane imamo dva prometna znaka, znači obrnuti trokut i znak stop koji je pravo šestorokut, ili tako osmerokut, on znači nas obavezuje da ga vidimo i sa druge strane u odnosu na njegovu pravu stranu. Mnogi su ipak krivo mislili, dakle, da ovdje je ovaj automobil koji prolazi, da bi on morao stati automobilu koji prilazi sa desne strane. Međutim, to je pravilo desne strane koje ne vrijedi kada su postavljeni znakovi. Znači, kada smo pričali unaprijed, rekao sam da postoje univerzalna pravila. Znači, ili su neka raskrižja riješena prometnom signalizacijom koja može biti vertikalna i horizontalna na kolniku, a može biti univerzalnim pravilima desne strane. S obzirom da je ovdje prometnim znakom riješeno raskrižje, nema pravila desne strane. Znači ovdje važi postavljena prometna signalizacija koja je trenutno ovakva kakva je. Ali evo, pričali smo neslužbeno pa ste mi potvrdili da je puno mjesta u gradu gdje nema prometnih znakova, gdje vrijedi pravilo desne strane, ali ga se građani ne pridržavaju. Tako, to je evo, isto veliki problem. Ja ću iskustveno pričati o jednom naselju u kojem sam donedavno živio, naselje Andrija Hebrang, gdje bi ovom prilikom iskoristio priliku da pozovem sve građane koji u tom naselju žive, a naravno ima i puno drugih naselja od livade, kolonije, gdje je jako puno malih uličica koje se međusobno raskrižima križaju. U tim ulicama nije ekskluzivno pravo vozača koji ide ravno, što smo sigurno svjedoci kako ja privatno, tako i vrlo često za vrijeme službe, da vozači koji idu ravno
ne doživljavaju vozače koji dolaze njima sa desne strane, jer samim tim oni gube pravo prednosti prolaska u tom raskrižju. Znači, prednost prolaska ima onaj ko sa desne strane nema nikoga. Ako vidite ravno, a imate vozača koji u raskrižju vam dolazi sa desne strane i nema veze što skreće desno u vaš smjer ravno kretanja, on je u prednosti u odnosu na vas. Pa u tom slučaju, znači, oni koji idu ravno nisu u prednosti prolaska. Pravilo desne strane ima svoja pravila. Puno vam hvala na ovom razgovoru i ovom pojašnjenju koje će riješiti zapravo mnoge sukobe na društvenim mrežama koji su nastali posljednjih dana. Tako je, čitao sam upravo ono što se dogodilo na ovome raskrižju u smislu komentara i tako dalje, od toga da ljudi kraj postavljene prometnih signalizacija komentiraju da je pravilo desne strane na njihovu dušu. To bi ipak trebali znati oni koji imaju vozačku u svom novčaniku. Puno vam hvala. Molim.